Lijep pozdrav dragi moji pratitelji YouTube kanala Artemisija, a za sve vas koji ste možda prvi puta na ovom kanalu, moje ime je Sandra, ja sam pripovjedačica i ovdje dijelim kratke, mudre, inspirativne, motivacijske priče za mlade i za odrasle. Već je dosta kasno, snimam ovu bajku dosta kasno na večer. Dan je bio naporan, bio je dug, puno obaveza. Evo malo se opuštam uz šalicu čaja i nekako mogu reći da sam ovaj put malo sebična, više snimam radi sebe nego radi vas. Da se opustim uz jednu bajku Braće Grimm koju jako volim. A kada kažem Braća Grimm, odmah većina ljudi pomisli na klasike uz koje smo odrastali. Trnoružica, Crvenkapica, Matovilka, Mačak u čizmama i tako dalje. Ali evo jedna bajka koju sam pripovjedala kada je bila Noć muzeja u Muzeju Brodskog Posavlja. Tema je nekako se uklapala, jedna od izložbi bila je srednjovjekovne crkve Brodskog Posavlja, pa smo program nazvali Priče o svetosti i čudima. Jedna od bajki koju sam pripovedala bila je upravo ova Braće Grimm, a zove se Marijino dijete. Predlažem da se udobno smjestite, opustite, evo kao što sam se ja sada opustila, i poslušajte, uživajte. Za sve ljubitelje priča mislim da je ovo zaista onako dobar kutak kada se želite opustiti, posvetiti sebi i otkrivati sebe, spoznavati neke stvari o sebi kroz priče. Pa da ne duljim, pođimo u ono vrijeme za koje kažemo bilo jednom davno. Jednom davno, davno živio jedan drvosječa na rubu stare šume. Živio sa svojom ženom i kćerkom. Imao 3-godišnju kćerkicu. Zavladala velika kriza i veliko siromaštvo i malo po malo dan za danom prolazio i oni nisu znali što će više svome djetetu dati za jest. Jedno jutro drvosječa se probudio i bio tako pun brige što će djetetu jutros ponuditi za doručak. Pođe on u šumu onako sav tmuran, sjeći drva, ali zaokupile ga one crne misli. Znate i sami kad vas pritisne briga kako je to. Kad pojavi se pred njim prelijepa, velika žena sa krunom od svjetlećih zvjezdica na glavi. I kaže ona njemu: ja sam djevica Marija, majka malog Isusa. Zavladalo je veliko siromaštvo i to će još trajati neko vrijeme. Ti si siromašan, dovedi mi svoje dijete, svoju kćerkicu, ja ću mu biti majka i ja ću se skrbiti za njega. Čovjek posluša, dovede dijete, djevica Marija uzme ga u nebo. Kako je dijete tamo živjelo. Bilo je odjeveno u zlatne haljine, jelo je šećerni kruh, pilo slatko mlijeko, a anđeli stalno su tu negdje letjeli i igrali se s djevojčicom. Godina za godinom i djevojčica navršila 14 godina. Bila je sada već djevojka. Djevica Marija ju pozove i kaže: dijete drago, ja moram poći na jedno veliko putovanje svijetom i tebi predajem ove ključeve od nebeskog carstva. Čuvaj nebesko carstvo i slušaj me dobro. Ovdje ima 13 ključeva. U 12 soba, 12 vrata možeš otvarati i razgledati sve divote u tim sobama i odajama. Ali 13 vrata nipošto nemoj otvarati, ako ih otvoriš bit ćeš nesretna. Djevojčica je rekla da će naravno tako učiniti. Djevica Marija pošla na put, a djevojka sva sretna ide ona vidjeti što se nalazi iza tih vrata. Anđelčići stalno tu, kao što sam već rekla, letjeli s njom, oko nje igrali se, pratili ju.
I ide ona i da otvori prva vrata. Kako je ključić okrenula, otvori vrata i vidi kako tu sjedi prvi apostol. Apostol sjedi, a unutra sve neke divote, sva neka čuda, sjaj, prekrasno. Uživala ona cijeli dan u toj sobi. Drugoga dana otvori druga vrata, tamo drugi apostol. Ali isto soba puna divota i krasota. Uživa ona i u ovoj sobi. I tako redom otvarala ona vrata dan za danom i u svakoj sobi bio po jedan apostol. Uživala, anđelčići s njom isto uživali. Ona pozdravljala apostole, došla do onih 12 vrata i tu stane. I sjeti se ona onih 13 vrata. Sad ju je počelo kopkati što je iza onih 13 vrata. I kaže ona anđelčićima, pa znate, pa mogla bih malo otvoriti ta vrata. Mislim, neću ja ući, ali samo bih malo zavirila. Ja ću samo malo zaviriti što je iza tih vrata. Tako sam znatiželjna. A anđelčići rekli, ne, grijeh je to, grijeh. Ako je djevica Marija rekla ne, onda je ne. Ali ta želja se nastanila tu u njezino srce i nije joj dala mira. Stalno joj šaputala tu negdje 13 vrata, otvori 13 vrata. I kljuckala i stalno joj skakala od glave do srca, od srca do glave i stalno je nekako onaj ključić od 13 vrata držala u ruci, ne bi li nekako suzdržala samu sebe da to ne učini. I jednog dana anđelčići negdje izašli, a ona razmišlja, ma samo ću malo proviriti, pa neće nitko znati. Tko može znati? Samo malo da zavirim. I uzela ona onaj ključić, ugurala u ključanicu, ključić okrenula, kako okrenula, tako se vrata otvorila i ona u vatri i sjaju tu ugleda Sveto Trojstvo. Zabljesnulo to sve ispred nje, ona se začudila sva, a onda rukom kako je mahnula po tom sjaju, jedan prst joj se pozlatio. I u tom trenutku ona osjeti strašan strah i brzo zatvori vrata. A kako je vrata zatvorila, srce joj je lupalo, a onaj prst ostao zlatan. I ona, joj, što ću sada? I vidjela je tu bila fontana svete vode i ona brzo u fontanu i natopi taj prst i ribala i čistila, ali nikako taj zlatni sjaj, taj zlatni prst i dalje je bio zlatni prst. Vratila se djevica Marija, pozove djevojku da joj vrati ključeve. Vidi ona već na prvu da se ona nešto pokunjila, pa kaže, nisi li otvarala ona 13 vrata? Nisam. Djevica Marija stavi ruku na njezino srce, pa osjeti kako srce tuče, jako brzo tuče. Pa ju ponovno upita, nisi li otvarala ona 13 vrata? Nisam. Ali u to djevica Marija primijeti kako ona nešto skriva, kako je nekako ruku čudno stisla i naravno zamijeti da djevojka ima zlatni prst. Pa ju treći put upita, nisi li otvarala ona 13 vrata? Priznaj. Nisam otvarala 13 vrata. Nisi me poslušala, a usto si i lagala. Nisi više dostojna da budeš na nebu, kaže djevica Marija zaista strogim glasom. U tom trenutku djevojka utone u dubok san, a kad se probudila se dolje u nekakvoj divljini. Htjela je dozvati upomoć, ali glasa nije bilo. A kad je ustala i htjela pobjeći iz te divljine, bila je okružena trnovitom živicom. Tu je bilo nekakvo deblo i ona odluči to deblo iskoristiti za svoju nastambu. I tako je počela živjeti. U toj pustoši, u toj divljini. Skupljala bi
jeseni lješnjake, skupljala lišće stavljala u to stablo i kao neka životinjica se skrivala i jela lješnjake zimi. A u proljeće jela bi nekakve bobice koje su se tu zatekle. I tako je prolazilo vrijeme, godina za godinom. One zlatne haljine se istrošile, već skoro i poispadala tkanina. Ali njezina kosa predivna rasla, duga zlatna kosa rasla i grijala ju. Došlo još jedno proljeće, sve pozelenjelo, a ona sjedi na panju i razmišlja kako li joj je bilo lijepo tamo s anđelima, kako je živjela sretan život, kako je sve imala, a sad tu dolje u pustoši je. I nema ni glasa, nema nikog. I dogodi se da kralj te zemlje toga dana išao u lov. Jahao na svom konju i lovio neku srnu, ali srna bila brza pa mu utekla i on siđe s konja, uzeo mač pa počeo sjeći trnovitu onu živicu. Kako sjeće da ide, slijedi srnu. Kako je sjekao, tako on dođe i ugleda na panju sjedi djevojka, tuge zlatne kose. Iznenadi se kralj, upita što ti tu radiš? A kako nije imala glas, nije mu mogla odgovoriti. Upita on nju, hoćeš li poći sa mnom na moj dvorac? A ona samo klimne glavom. Uzme on djevojku, pa ju posjedne na onog konja i odjašu oni prema dvorcu. Došli u dvorac i pružili joj sve što su mogli, i topao dom, i predivne haljine, hrane i pića u izobilju. I malo po malo kralj zavolio ovu djevojku. Iako ona nije govorila, oni su se sporazumijevali na svoj neki poseban način, gestama, očima, i malo po malo zavoljeli se. I kralj odlučio oženiti ovu djevojku. Narod bio malo onako skeptičan, jer kako će on oženiti djevojku koja ne govori? Ali dobro, kralj je odlučio, kralj je zavolio. Prošla godina dana od svadbe i rodilo se dijete. Prvu noć kad je djevojka bila sama u krevetu, javi se djevica Marija i kaže: priznaš li mi da si otvorila ona 13 vrata, vratit ću ti glas i bit ćeš sretna. A ako i dalje ustraješ u grijehu, uzet ću ti to dijete. A djevojka kaže: nisam otvorila 13 vrata. Bila je ljuta na djevicu što je onako kaznila i njezino srce bilo je tako puno nekog gnjeva i ljutnje. Djevica Marija kaže dobro i uzme joj dijete. Drugog dana nestalo dijete, svi pitaju gdje je dijete, čude se ljudi, a ljudi kad ne znaju neke stvari sebi objasniti, onda počnu širiti glasine. Pa su proširili kako je kraljica ljudožderka i kako jede djecu. Kralj nije to htio ni čuti i zabranio je da se takve stvari govore. Prošla druga godina dana, ona opet rodi dijete, prekrasnog sinčića, i prvu noć kad je bila sama, djevica Marija opet dođe i kaže: priznaš li da si otvorila ona 13 vrata, vratit ću ti prvo dijete i glas ću ti vratiti i sretan život ću ti dati, a ustraješ li dalje u tom svom grijehu, ja ću ti uzeti ovo dijete. Nisam otvarala 13 vrata. Djevica Marija uzme to dijete i dogodi se isto što i s prvim djetetom. Kraljica je ljudožderka, svi su vikali. Kralj nije znao što bi učinio, bio je toliko zabrinut, savjetnici su ga počeli pritiskati. Prođe godina dana i ona rodi prekrasnu djevojčicu. Dođe djevica Marija prvu noć kad je bila sama i kaže: pođi sa mnom, i povede ju gore u nebo i pokaže joj
svoja dva sina koja su se igrala sa zemaljskom kuglom i kaže: priznaš li da si otvorila 13 vrata, vratit ću ti djecu, vratit ću ti govor, bit ćeš sretna. A ustraješ li u tom svom grijehu i svom ponosu i ne znam čemu, uzet ću ti 3. dijete. Nisam otvarala 13 vrata. Sad se već svi možemo pitati što joj je bilo, ili toliko puta ponovila laž da je vjerovala da je ta laž postala istina, ili je zaista bila toliko puna neke čudne zlobe i nekog ponosa. I djevica Marija kaže: dobro, dobro. I uzme joj 3. dijete. Sada su svi rekli: kraljica je ljudožderka, nastala je velika pobuna, kralj više nije mogao ništa, i osudili su ju na smrt. I osudili su ju da će ju spaliti na lomači, i usto su još govorili kako je kraljica vještica. I došao je dan kada su odlučili pogubiti. Zavezali ju za onaj stup, pripremili oko stupa vatricu, da će zapaliti onu vatricu. Pa je li ona toplina neka došla do njezinog srca? Što li se u njoj prelomilo, ne znamo, ali pomisli ona: možda bih zaista sad već trebala priznati da ipak jesam, ipak sam zgriješila. I odjednom dobije glas i poviče: Marijo, ja sam to učinila. I kako je to povikala, s neba stade padati kiša. Padala je, ugasila onu vatru. Pojavi se djevica Marija, u rukama 3 djece vodi i kaže: tko uvidi svoj grijeh i pokaje se za njega, bit će mu oprošteno. Ti si to učinila. Sve ti je oprošteno. Vraćam ti tvoju djecu. Vratila joj djecu, vratila joj glas i podarila joj sretan život. A kralj, kad je to čuo, kada je napokon sa svojim ženom mogao govoriti, napričali su se oko ovog svega i kralj je odlučio na onom mjestu gdje je zatekao svoju kraljicu, gdje ju je prvi put ugledao, podići jednu malu crkvu u znak zahvalnosti djevici Mariji. I kad neki putnik, namjernik prođe tom šumom, tim putem, ako vjetar puše, kroz one krošnje možete čuti ovu priču. Priču koju ja sada prenosim vama. A ova priča došla je svome kraju. Dragi moji ljubitelji priča, želim vam laku noć uz ovu mističnu, pomalo mističnu bajku braće Grimm. Vidimo se do sljedećeg videa. Voli vas vaša bajkopričalica Sandra. Bok!